Da, nema nas, nismo bili tu od... Kada je hodnič? Da, nema mjese. Kad smo otvarili... Da. Pa sam prvi 7 dana imao sam ja doma. Na koču. Ispričavamo se, malo pogledam kako je tamo ovo. Ne pušta. A ti? Solina. Solina. Onda tu ti. Evo, rok je 18 mjeseci. Uvođenje je krenulo 21.11. studenog. 18 mjeseci. Da, 18 mjeseci od uvođenja u posao rok. Da. Tu imamo uredski prostor će biti u vlasništvu grada, a prvi i drugi kat će biti stambeni prostor. To je 5 stanova u prvom katu. Samo ide kod ovih ljudi. Ljudi koji ćemo malo pobaciti. Nas direktor malo provede. Danas smo obišli obnovu višestambene zgrade u Glini, trg Josipa Jelačića 21, to je stambena poslovna zgrada i jedno od dva kulturna dobra u gradu Glini i ovo gradilište tri višestambene zgrade sa ukupno 57 stanova. Prije samog obilaska imali smo radni sastanak u gradskoj upravi, dotakli smo se nekoliko bitnih tema. Prioritet i ono što u narednim mjesecima će biti svakog prioritet u gradu Glini je i izgradnja, ali i obnova konstrukcijske, nekonstrukcijska više stambene zgrade. Svakako više stambene zgrade koje moraju proći konstrukcijsku obnovu zahtijevaju niz predradnji od izrade elaborata pa do samog projekta, tako da je taj dio na neki način i prihvatljivo najsporiji. Vjerujem da ćemo sad, budući da je jedan dobar dio dokumentacije za više stambene zgrade u Glini pri kraju, vjerujem da ćemo u ovoj godini imati dinamiku. Najprije sa gradonačelnikom Gline i njegovom zamjenicom, gospodinom Bačić-Glinić, utvrdili dinamiku obnove na području grada Gline, kako bismo na redovnom sastanku koji održavamo prošli kroz sve one projekte, programe koje zajedno utvrđujemo i realiziramo. Ja bih odmah uvodno govorio još dodatno na pitanje. Dakle, kad kažemo da će stambeni zgrada u Glini, svi zahtjevi koji su podneseni za više stambene zgrade u Glini su u rješavanju. Ili su u obnovi, kao što ste vidjeli ovu na trgu Bana Josipa Jelačića i druge zgrade, a one koji nisu u obnovi, te su zgrade u rješavanju.